ljudi moji, drugi mjesec samo što nam nije došao, a to znači samo jedno, krafne. Moji doma obožavaju krafne i ja ih moram raditi cijeli drugi mjesec. Da, dobro ste čuli. Uglavnom, ostanite sa mnom, stisnite like, sačuvajte ovaj video jer sada ću vam pokazati recept za najfinije pufaste krafne koje se tope u ustima. Prije svega moram naglasiti da ja ovdje radim duplu smjesu za krafne. Sada ću pomiješati sve suhe sastojke u zdjeli za miksanje, a mokre sa strane sa jajem i kvascem. Kada su mokri sastojci izmiješani, dodajemo ih u suhe i miksamo ih prvo polako dok se smjesa ne sjedini, a zatim brzo, barem 10 minuta. Sada navucite rukavice jer ova smjesa će biti ljepljiva. Mora biti ljepljiva. Formirajte tijesto u kuglu, nauljite čisto zdjelu i prebacite tijesto unutra. Sada zdjelu treba pokriti prijanjućom folijom i pustiti tijesto da se diže dok se ne udvostruči. Kada se tijesto udvostručilo, prebacimo ga na pobrašnjenu podlogu i rastanjimo ga na debljinu od oko 1,5 cm. Sada režemo krugove i te krugove prebacujemo na papir za pečenje. I taj postupak ponavljamo dok svo tijesto ne potrošimo. Sada se ove krafne pokriju krpom i ostave još jedan sat da se dignu. Kada su se udvostručile, idu u ulje na 160 stupnjeva Celzijusa. I prvo se prže na suprotnoj strani, poklopljene 40 sekundi, a zatim se otklope, okrenu na drugu stranu i tako prže još 40 sekundi. Krafne je najbolje slagati na papir za pečenje da se odsjede od ulja, a punite ih naravno sa onime što najviše volite. Ove sočne pufaste krafne su toliko lagane i vjerujte mi, nećete ih moći prestati jesti.